Pretplati se na Kitunc i neka beskrajna zabava započne! Fora frizure! Poslužit će mi kao inspiracija za nove slike. Kao inspiracija ili ćeš ih kopirati? Fabio! Ove frizure su bolje od njegovih. Aleksija, čuo sam te. Što ima, Fabio? Fabija uskoro ima podjelu svjedodžbe i želimo joj pokloniti nešto posebno. Ali ništa mi ne pada na pamet. Možda čarape, truba za bicikl, kostim na kokoš? Ne, Fabio, nešto bolje. Trebalo bi biti nešto zaista posebno, kao tvoje škare. Moje škare? Ali one su moj vjerni pratitelj od samih početaka karijere. Ali to je za Fabijin uspjeh. Poklon mora biti predivan. Moram se sjetiti nečeg drugog. Idem sad, ne mogu više gubiti ni časa. Ali ovaj kostim je na popustu. Mi smo najcool ljubimci, obožavamo frizure. Najbolje smo prendice i volimo pustolovine. VIP pet, prijateljice. Nitko ništa nam ne može, zajedno smo jače sve. Nove frizure za super cure. I love VIP pet. Podjela svjedodžbi. Cure, i mi moramo darovati Fabiji nešto posebno. Da, dobra ideja. Tortu, naravno. Pa, vodene boje svima uvijek dobro dođu. A novi mobitel? Jel vi shvaćate da su to zapravo darovi koji vi želite? Ovaj dar je za Fabiju. Kako biste se vi osjećali da dobijete dar koji zapravo nije za vas? Upravu si. I sad sam se sjetila. Fabija želi na meni isprobati svoju frizuru za svečanu podjelu. Imam ideju. Jedna od nas može ići sa Gwen i pokušati saznati od Fabije što joj se sviđa i što bi najradije htjela imati. A tko će ići s njom? Možemo izvlačiti imena pa tko pobjedi. Ne, tko izgubi? Dosta! Idu Gwen i Lady Gigi. A zašto Lady Gigi? Jer ima lijepe ukosnice i lijepa je i ne znam zašto. Hajde! Hej, Taylor, a što da mi radimo? Vi? Da, mi. Vi pronađite 100.000 naušnica za kosu do kraja dana. Super! Krenimo! Operacija poklon! Okej, znači svečana frizura. Dobro, ovako. Gdje sam je stavila? Što je bilo, Fabija? Ma ništa, Gwen, problem je u... U čemu? Reci mi slobodno. Moram napisati govor za podjelu svjedodžbi. Htjela bi to dobro odraditi, ali nemam vremena. A o čemu ćeš govoriti? Pa, htjela bi da bude inspirativno. Nešto o vremenu kojeg smo proveli zajedno. A, jako dobro, zvuči čarobno. Graduation style. Wow, super je, prekrasna, moderna, super šljokice. Super, ali znamo li što ona treba? Treba joj slobodno vrijeme, jako je uzbuđena. Da! Možda sunčane naočale, ogrlica od bombona, olovka koja sama piše. Salon Fabija i Fabio, izvolite, ovdje Kiara. Bo, Kiara, trebam te. Jel želiš doći na frizuru? Ne, htjela bi se naći s tobom. Okej, može, vidimo se kasnije. Kako čudno, što mi želi reći? Cure, Fabio nas čeka u salonu da svi zajedno iznenadimo Fabiju, a mi još uvijek nemamo poklon. Bilo bi dobro pokloniti nešto što joj treba za svečanu podjelu. Udobne cipele? Ne, moderni šešir. Ma ne, neke trapenice. Cool kratka majica, ali neka elegantna. Cure, rekla sam vam, ono što joj treba je slobodno vrijeme kako bi napisala govor za svečanost. Da, upravo si, Gwen. Malo smo se zanjele. A ova slatka torbica? I
imam toliko stvari za obaviti. Nikad neću napisati svoj govor. I tako sam umorna. Tamo još ima kose. Operacija diploma! Novi kriz! Da! Prijateljice! Iznenađenje! Draga nečakinjo, bila si vrijedna i sad je vrijeme da ti poklonim posebne škare koje sam koristio od svojih početaka. Tvoje škare? Za mene? Ujače, hvala ti! To je najbolji poklon na svijetu! A sada idi pripremati govor! Mi ćemo očistiti salon! Wow! Zato smo ovdje! Tako je! Idemo! Kreni s pisanjem! Hvala, cure! Krenimo! Napisala sam govor za sutra! Super! Sad na posljednju stvar koja nedostaje! Tvoja frizura! Graduation style. I sve je to bilo moguće samo uz predani rad te uz pomoć prijatelja koji me vole. Od srca hvala. Bez vaše potpore sigurno ne bih uspjela ovo postići. Malu, evo uspjele smo, 1000 mašnica. U svim bojama. Još nešto? A sad, konfeti. Oh, za mene. Oh, predivno. Hvala vam, cure, najbolje ste. Hip, hip. Hurra! I love VIP pets! Što je život? Puste sanje, sjena što nas lovi. Malentar nam je dan. Život, to je san, a san su... A san su sami snovi. Curo, ovo je bilo zakon. Obožavam glumu. Vidi ovo. Audicija za ulogu mačke. To je moja prilika. Pa, glumiti mačku nije lako. Znaš to i sama. Znam, ali daću sve od sebe. Mjau. Što rade mačke? One vrebaju, lukave su, strpljive, a posebno... Moji pseći instinkti su me izdali. Morat ću se naučiti kontrolirati ako želim tu ulogu. Moram se dobro koncentrirati. Trebam još puno vježbati. Koliko je sati? Kakav je to miris? Mi smo najcool ljubimci i obožavamo frizure. Najbolje smo prendice i volimo pustolovine. VIP pet, prijateljice! Nitko ništa nam ne može, zajedno smo jače sve. Nove frizure za super cure! I love VIP pet! Kakav je to miris? Ovo je baš fino. Ali ima neki čudan miris. Možda su stavili drugi umak? Ne, cijeli dan nešto smrdi. Samo ja to mogu primijetiti, jer sam jako dobra mačka. Da, naravno. Ovaj smrad mi smeta u vježbanju moje uloge. Bokujače, kakav je to miris? Zaštopao se odvod. Ne znam kako ću to popraviti. Ni ovaj odčepljivač ni mene pomaže. Ali, ujače, nitko nam neće htjeti doći dok ne rešimo taj smrad. Ne brini, Fabija. Popravit ću to za čas. Grozan miris. Moramo otkriti otkud dolazi taj užasan smrad. Kako? Ne brini. Moji mači brkovi uskoro će to dokučiti. Mjau. To je hamburger. Ti ljudi stvarno nisu čuli za koš za smeće.
Možda smrad dolazi od hamburgera. Nije loš, baš je dobar. Što? Bila sam gladna. Hej, kakav je to ukras? Mislim da je tamo nešto. Dođite! Već me bole šapice od hodanja. Dolazi od tamo! Ne, cure, malo mi je pobjeglo. Kiara, to si ti! Molim, ptiče, kakica. Zar mi to cijelo vrijeme smrdi? Mislim... Dosta. Cijeli dan se mučimo. Ali zajedno smo jači. Što je ovo? Vjerojatno se nakupilo kose u odvodu. Što? Ti bacaš kosu u odvod? Ujače, kosa se ne baca u odvod. Osim toga troši se puno vode. Pogledaj ovo. Ali i popravili smo. Oh, tragična sudba. Nasamarila si, mene jadnu. Kiara, ne moraš glumiti tužnu mačku. Duboko udahni, izdahni. Imam ideju. Moja mačja karijera je završena. Osuđena na pseći život. Više da se ne smrdi. Moram ići na audiciju, a ne mogu ići ovakva. Da odemo do Fabija? Da! Fuj, i ovdje nešto smrdi. Ej, Kiara, zašto pao sam odvod? Kiara, što ti se dogodilo s kosom? Pa već si bila tu! O, Fabio, imam audiciju za ulogu mačke, ali mi je ptića kakica pokvarila frizuru. Cure su mi htjele pomoći, no nije baš dobro završilo. Ha, znam! Posebna frizura! To je ono što ti treba za audiciju. Super ti ide gluma! I traka za kosu s mačijim ušima. Fashion Cat Style. Hvala vam puno! I drugi put, srce! Malo mačjeg mirisa. Kako bi se bolje uživjela u ulogu. Super, mjau! Hajdmo! One su super! Ha? Ne opet! Ujače! U koš za smeće! Nadam se da će mene odabrati jer sam se dobro pripremila. Idemo. Možeš ti to. Najbolja si. Da, samo hrabro. Za ulogu mačke natječe se Kiara. Zadatak je uhvatiti pticu. Oprosti prijatelju, jesi li ozlijeđen? Jako dobro, Kiara. Uloga je tvoja. Da, uspjela si. Bila si izvrsna. Hvala, cure. I love the Yeti Pets! Jeste li vidjeli moju novu objavu? Jako je popularna. Vidite, srce, srce, zvijezdica, srce, srce. Imaš toliko fanova da možeš sama uvoditi modne trendove. Ja sam Gigi Influencerica, najpoznatija na internetu. Možda bi ih mogla uvesti šljokaste šiške. To bi bio ekskluzivni trend. Bye bye, fanovi moji. Što? Slava joj je malo udarila u glavu. Mi smo najcool ljubimci, obožavamo frizure, najbolje smo prendice i volimo pustolovine. VIP-te, prijateljice! Nitko ništa nam ne može, zajedno smo jače sve. Nove frizure su super cure! I love VIP-te!
influencerica Gigi. To! Moja objava o šljokastim šiškama raste na popularnosti. Poruka od prijateljica. Budem kasnije odgovorila. Biti influencerica znači biti stalno zauzeta. Pof! I dragi stilisti, tako se radi ova posebna frizura. Ovaj video sam pogledao već milijardu puta, ali nikako da uspijem dobiti taj elegantni stil. Sve mi ispadne obično. To je kraj moje karijere. Ujače, a da to napravimo zajedno? Ne, ne može. Ovo je moja osobna borba. Možda bismo mu mogle nekako vratiti samopouzdanje. Nama Lady Gigi nije odgovorila na poruke, a nije niti došla na jogu. Vidjela sam je jutros na šetnici. Fanovi su je slijedili i slikali. Cure, malo koncentracije. Idemo u lotus pozu. U zadnjih par minuta komentirala je sve moguće objave. To je naporno. Dolazi Lady Gigi. Lady Gigi. Ovako je nemoguće biti voditeljica joge. Došla si! Pitale smo se kad ćeš doći. Nisi nam odgovorila na poruke, pa smo mislile da si zaboravila. Zar ne, Nila? Odgovarala sam fanovima na poruke. S obzirom da sam ja ovdje voditeljica, zabranjujem mobitele. Dobro. I gdje smo nastale? O, lotus poza. Hajde, cure! Samo jedna poruka. Neću primijetiti. Lady Gigi! Hajde, Nila! Ne brini se! A dobro, ali nisam baš tako žestoko trebala reagirati. Što ako se sad naše prijateljstvo raspadne? Nila, to se nikad neće dogoditi jer mi smo VIP 5! Jesam dobar frizer? Nisam. Jesam? Nisam. Nisam dobar! Ma dosta više s tim. Sjeti se, tko je izumio obrnute kovrče? Ti! I tko ima najbolji salon u cijelom gradu? Ti! Ti i ti! Da, mogu ja to! Neću odustati dok ne bude savršeno! Ujače, ja ti mogu pomoći ako želiš. Hvala ti, ali ne! Idemo! Hajde, Kiara! Dođi sa mnom! Okej. Možda sam malo naglo reagirala, ali one me jednostavno ne razumiju. Ne sviđa mi se, niti to. Bez mojih prijateljica ovo postaje dosadno. Šaljem srce, sladoled, super, dobro, nikako nije dobro. Htjela bih na jogu s prijateljicama. Slažem se sa svime što kaže, uvijek je u pravu. A ja se toliko ponekad uzrujam. Nedostaje mi, Lady Gigi! Još malo ovdje i to je to. Posebne Fabio frizure, elegantne, a ipak neobuzdane poput vožnje na motoru. Isprobajte! Oprosti, Fabio, ali moram reći istinu. Moraš znati da ova frizura uopće nema veze s elegantnim stilom. Ujače, jesi dobro? Ojoj, u pravu si, Kiara. Ovo je grozna frizura. Znaš što, Fabija? Možda se elegantne frizure ipak moraju raditi u paru. Ha? Hoćeš li mi pomoći, Fabija? Ti si najbolji ujak na svijetu. Tako mi nedostaju prijateljice. One su najbolje. I nisu se prestale družiti. Bila sam pregruba s njima. Biti influencerica nema smisla ako to ne dijeliš s onima koje voliš. Moram pričati s njima. Bau! Cure, htjela sam vam nešto reći. Ispričavam se. Jako mi je žao što vas nisam slušala i što sam zakasnila kod Nile na jogu. I meni je žao, Lady Gigi. Oprosti na grubim riječima. U redu je. Nedostaješ nam. Ma volim vas, cure. Nedostaješ nam. Tebe. Mislite da. Li što i ja? Da, cure. Da. Ova joga mi je toliko falila. I ti si meni falila.
Ovo je zaista prava posebna prilika. Tko želi isprobati naše posebne frizure? Lady Gigi? Da, Lady Gigi! Mi smo najbolji frizerski duet u cijelom gradu. Zasviraj nam, Gwen! Exclusive event style. Nevjerojatno! Wow, wow! Zar nećeš to pročitati? Apsolutno ne! Lijepo mi je s vama u društvu i ništa drugo nije važnije od ovog posebnog trenutka. Pa, čini se da su i fanovi naučili svoju lekciju. Budna sam, malo sam odrijemala. A, važna poruka. O, Taylor nas hitno treba. Idemo. Idemo. Budna sam, budna sam. Ali, htjela sam vam reći da sam nas sve prijavila na svjetsko natjecanje u plesu. Plesni svijet ptića. Ne. Malim? Ne ide mi baš plesanje. Niti meni ne ide, nemam baš ritma. Ali ovo natjecanje je jako posebno. To je najpoznatije svjetsko natjecanje u plesu. Ali mi baš ne bismo htjeli sudjelovati. Kad se natječeš, ti si nekako... drugačija. Nekako... uvijek želiš pobijediti. Uvijek, baš uvijek. Istina. Da, i onda postanemo jako nervozne. Ma ne želim uvijek pobijediti, možda ponekad. Ali sada samo želim da se družimo i zabavimo. Ne moramo pobijediti. Please, please, please. Okej, može. Može, može. Mi smo najcool ljubimci, obožavamo frizure. Najbolje smo prendice i volimo postolovine. VIP-pets, VIP-pets, prijateljice. Nitko ništa nam ne može, zajedno smo jače sve. Nove frizure za super cure. I love VIP-pets. Plesni svijet VIP psića. Reci što ima, prika. Ako ti treba usluga prava, dođi k nama, friz će biti strava. Uvjači, sušila, sjajla, šamponi, u salon dođi, na naša vrata ti pozvoni. A što ti, molim te, radiš? Repam! Privući ću nove mušterije svojim glazbenim sposobnostima. Rep više nije u modi. Bolje je staviti profinjeni džez i moderne slike salona. Imam par ideja. Nema šanse. Moj je stil inspirativan, kreativan i nada sve osvježavajući. Da, i razočaravajući. Dobro, svatko nek snimi svoje ideje pa ćemo vidjeti tko je bolji. Cure, izvrsno, bravo. Ide nam jako dobro. Mi ćemo sigurno pobijediti. Znala sam. Taylor, rekla si da nagrada nije važna i ova glazba me uopće ne motivira. I osim toga umorne smo. Dobro, dobro, najvažnije je sudjelovati i zabaviti se. Hajdemo još jednom ponoviti. Lijepo mi je gledati vas kako plešete. Jedna mala promjena. Juliet i Gwen, budite više usklađene. Nila, pazi na ritam. Lady Gigi i Alexia, malo kasnite. Malo po malo bit će bolje. Osvojit ćemo treće mjesto ili drugo. Kakva katastrofa. O, barem se zabavljamo. Malo razgibavanja, bit će bolje. Pauza 5 minuta. Gotova pauza. Hop, hop, hop. Uff. Žestoki trening! Istina, ali napreduju brzo! Da! Salon je ovaj elegantan, fin salon budućnosti. U njemu si pravi gospodin. Kutak za pranje i stiliziranje kose s najmodernijim sprejevima i bojama za kosu. Boje sjajne, šarene, je! S tobom se jednostavno ne može dogovarati. Niti s tobom! Treba nam objektivni sudac. Kiara, tko je bio bolji? Reci, Kiara, tko je bio više cool sada?
Ako želiš drugo mjesto, moraš vježbat vrlo često. Taylor! Taylor, slušaj! Što je bilo? Jednostavno se ne mogu koncentrirati uz ovu glazbu. Oprezno, oprezno. Au! Hajde, cure, ne smijemo gubiti vrijeme. Hop, hop! Idemo, cure, dok ne gleda, brzo. Mislim da smo je pobjegli. A, ovdje ste! Idemo, nema vremena za odmor, moramo trenirati. Hajde, cure, ja vjerujem u vas! Ovo više nije zabavno. A da se sakrijemo dok Taylor ne zaboravi na natjecanje? Dobra ideja! Idemo brzo kod Gwen! Dobar večer, prijatelji! Dobrodošli u novi salon kod Fabija i Fabije! Ujače, izgleda dobro! Da, ova snimka je super! Kad surađujemo, salon izgleda puno bolje! I zabavnije! Mislim da smo našli način za oglašavanje salona! Što kažeš, Kiara? Da, wow! Ovo je bila baš dobra utrka! Wow! Cure, mislila sam da trče za mnom, ali nema nikoga! Jesam li pretjerala s treninzima? Moguće! Moja želja za pobjedom je sve pokvarila! Moram ih pronaći! Ne mogu više! Tiše! Cure, jeste tu? Smirim i odmah je čujem. Ja isto. Svi je čujemo, jer je ovdje. To je ona, to je ona! Cure, jeste ovdje? Pa izgleda da ipak niste. Meni se bar čini da ih nema. Da su ovdje, ispričala bih im se. Znam da sam bila naporna sa svojom željom da pobjedimo. Nisam uopće shvaćala da je prijateljstvo važnije od pobjede. Kada bi barem znale koliko ih volim. Nadam se da ću ih naći. Toliko mi nisu oprostile. Joj, bit ću sama na prijestolju. Cure, čeka nas natjecanje. I to ne pobjeda, već drugo mjesto. Došle ste! Ti si naša prijateljica. I jedina na svijetu koja vjeruje u nas. Mi želimo osvojiti to drugo mjesto za koje smo trenirale. Mi smo VIP 5. Još nam samo nešto fali. Bok, Fabio, trebamo te. Znam što ćemo. Spremna, Fabija? Treba će mi tvoja pomoć. Naravno. Dance style. Gle kako dobro plešu. Super su. Super vam ide. Pobjede.